Hvala na dolasku na konferenciju za medije stranaka Fokus, IDS, Reformisti i PGS. Tema je dakle jasna, raspuštanje sabora. Stoga dozvolite nam da se svi malo osvrnemo na saziv sabora koji je iza nas. Dakle, ja ću krenuti naravno od stranke Fokus. Podsjetio bih da smo se mi osnovali samo 3 mjeseca prije prošlih parlamentarnih izbora. Ubrzo smo postali parlamentarna stranka i u ove 4 godine smo u saboru branili ono za što se zalažemo. A to je, borili smo se za transparentnost javne uprave, za efikasnost, za manje poreze, za veće mirovine, borili smo se za zaštitu prava privatnog vlasništva i sve drugo, dakle, što je dio nekih politika koje zagovaraju liberalne stranke građanskog centra. U tome smo imali dobru suradnju i sa strankama koje, dakle, ovdje sa mnom stoje i to mi je vrlo drago. Onaj dio koji mi zapravo nije bio baš drag je zapravo kako su se ponašali vladajući. Vidjeli smo da je ona strana sabornice gdje sjede vladajući redovito branila sve korupcijske afere vlade Andreja Plenkovića, a u konačnici najbolje se vidjelo kako, na što su oni sveli sabor činjenicom da je najavu raspuštanja sabora obznanio predsjednik vlade, a ne predsjednik sabora. Upravo zato mi u iduće izbore idemo sa porukom građanima da se mi tako u iduće 4 godine nećemo ponašati kada dođemo na vlast, kada HDZ izgubi, jer to kako se HDZ sada ponašao je loše, to je pogrešno. Mi ćemo se ponašati onako kako se ponašamo i tamo gdje upravljamo, gdje imamo dobre rezultate, gdje se najbolje živi, gdje se ljudi doseljavaju, a ne iseljavaju, gdje je transparentnost najveća, gdje su porezi niski, gdje su uvjeti poslovanja dobri. Toliko od mene, a sada će nastaviti gospodin Čačić.